Poštovano radno predsjedništvo, uvaženi gosti, dragi prijatelji, odnosno članovi stranke Pravde i povjerenja, ali i simpatizeri koji ste došli večeras na ovaj skup, poslušati što to mi imamo za reći, što to mi imamo za ponuditi Čapljini, što to imamo za ponuditi ovoj županiji, odnosno Bosni i Hercegovini. Vjerujem da među vama ima onih koji su evo prvi puta u prilici i poslušati moje osobne političke stavove, ali i stavove koji su ugrađeni u ovu novu stranku koja se, kako ste čuli, zove Stranka pravde i povjerenja. I puno je onih koji nalaze zamjerke od imena stranke, nalaze zamjerke ljudima koji se nalaze u stranci i pokušavaju na sve moguće načine devalvirati, dezavuirati ili u samom početku, jer ovo je potpuno nova politička stranka u Bosni i Hercegovini, onemogućiti njen razvoj. Svjedoci ste i toga što se sve dešavalo u proteklih 6 mjeseci i sa mnom, a evo još uvijek dešava i sa nekim drugim ljudima koji su u ovoj stranci, i na koji se način sve pokušava blokirati njen razvoj i njen rad. Logično bi bilo upitati se zašto. Što je to izazvalo takve reakcije prema ovoj stranci? Pa jesu li to ljudi koji se nalaze u toj stranci počevši od mene, u toj politici zadnjih 20 godina, jesmo li mi kreatori i provoditelji svih onih loših stvari, a nažalost, puno ih je više nego dobrih u Bosni i Hercegovini, ili smo se mi pojavili kao netko tko želi nešto mijenjati? I očito je upravo ovo drugo. Pojavila se nekakva ekipa, ljudi i žena, drago mi je da vas je toliko puno večeras ovdje, i hvala vam što ste došli, koji žele mijenjati stvari, koji nisu zadovoljni sa onim što imamo. Ja osobno nisam zadovoljan. Ovdje sam večeras pozdravio kako su dolazili i kako sam ja došao puno svojih suboraca. One kojima nisam uspio pružiti ruku prije otvaranja ovoga skupa, pozdravljam vas posebno, sve vas koji se od 1991. pa do 1995. iskazali najviše osjećaja pripadnosti svom narodu i najviše osjećaja reagirati na nepravdu, na zlo koje nam se sprema. Vjerojatno to jeste razlogom zašto ste i večeras ovdje. Dakako, pozdravljam i sve vas ostalo koji ste ovdje, jer sve ono što mi pokušavamo činiti trebalo bi rezultirati pobjedom. I ja u to vjerujem. Ne mislim ja kad to kažem da ćemo mi pobijediti na ovim izborima. Jer to je nemoguće u Bosni i Hercegovini u ovakvim okolnostima da jedna stranka koja se tek stvara bude apsolutni pobjednik izbora. I puno je razloga za to. Od toga da smo podijeljeni najprije po nacionalnim nekakvim zajednicama, pa smo onda podijeljeni po regijama, pa smo unutar tih regija podijeljeni po raznim drugim osnovama. No kako bi vi shvatili u biti što su to osnovni postulati našeg razmišljanja, a koji su pretvoreni u političke ciljeve djelovanja ove stranke, ja osjećam obvezu večeras s vama reći koji su to ciljevi i elaborirati, reći zašto su to ti ciljevi. Pa evo i samim otvaranjem ovog skupa mi smo pokazali simbolički, što nam je to prvi cilj u ovoj stranci. To je očuvanje Bosne i Hercegovine u postojećim granicama. I kad to dolazi iz usta generala Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske, nailazi na nevjericu. Nailazi na nevjericu posebno kod Bošnjaka, kod Srba, da im ne govorim, oni ne razmišljaju o njoj, o tome ću malo kasnije, ali nailazi na nevjericu kod dijela ljudi Hrvata, koji su pripadnici istog naroda kao i ja, koji se pitaju zašto ja to tako podržavam tu Bosni i Hercegovini. Ja vjerujem da i ovdje večeras ima pripadnika i drugih naroda i pozdravljam ih i Bošnjaka, nadam se da ima i Srba, jer ova stranka već svojim imenom pokazuje da nije nacionalno opredijeljena u smislu da neće se boriti za interese samo jednog naroda, nego će se boriti za interese sva tri naroda u Bosni i Hercegovini. Na današnjoj osnivačkoj skupštini podružnice Čapljina, stranke Pravda i povjerenja, nazočilo je 150 članova podružnice
te sukladno statutu SPP-a sve odluke donesene na skupštini su punosnažne. Za donošenje odluke sukladno poslovniku o radu potrebna je natpolovična većina, što znači 76 glasova, a mi je imamo. Hvala lijepo. Ima li netko protiv? Suzdržan? Nema. Znači, konstatiram da smo za predsjednika Podružnice Čapina izabrali gospodina Željka Marića, te koristim prigodu čestitati mu na izboru i želim vam obraćanje našeg novoizabranog predsjednika Podružnice Čapina Stranke pravde i povjerenja. Dobro večer, ja vas sve skupa pozdravljam i zahvaljujem vam se na ukazanom povjerenju. Nadam se da vas neću razočarati, da ćemo svi skupa, ja skupa s mojim prijateljima, kolegama, nastaviti raditi za dobrobit ovog jednog napaćenog naroda, da ćemo natjerati ove općinske strukture, vlasti, da počnemo konačno raditi normalno u interesu ljudi, ne samo u svom interesu i tako. Znači, poslije govora predsjednika federacije, ja puno toga nemam na dodati. Sto ljudima koji su progrmili rat, napaćeni, svakak bi. Ljudi nemaju zdravstvenog osiguranja, nemaju ništa, niko im neće doći doma, niko se neće za njih pobrinuti. Znači, ajmo konačno početi misliti o tim jednim našim ljudima. Ajmo, ljudi, sve vas skupa pozdravljam, evo pozivam vas na jednu zakusku pred ovoga svega. Hvala vam, gospodine predsjedniku. Čestitamo još jednom na izboru.